uvali lapad na terenu, teška mehanizacija, ruši se hotel Sumratin. Udruga Dva Skalina zamolila građane za pomoć kako bi se djeci s teškoćama u razvoju omogućile prijeko potrebne terapije. U rekordnom roku prikupljeno više od 20.000 eura. Najavljena zabrana otvaranja novih apartmana i dalje u fokusu javnosti. Gradski vijećnici opleli po gradonačelniku. Znači, Mato Franković je osoba koji je gradonačelnik Dubrovnika, jest ga ljudi dva puta izabrali, ali koji u dubini suštinski mrzi sve ono što se radi u turizmu. Ovakve najave gradonačelnika vidim kao neki njegov pokušaj da ispadne kao da on na nacionalnoj razini, vezano bez nekih nacionalnih politika, ima što za reći, a u stvari nema. Gostujući u ovotjednoj emisiji Točka gledišta, vlasnik agencije za iznajmljivanje Nino Dubretić rekao kako je iznajmljivački puk na nogama i poručio kako postoje drugi načini za sprječavanje pretjerane apartmanizacije. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku na znakovnom jeziku. Krenulo je rušenje hotela Sumratin u Uvali Lapad. Stvari su se uvelike pokrenule u srpnju kada je izdana građevinska dozvola, a hotel od danas gubi svoje prepoznatljive stare oblike. Zrinka Majčica bila je na terenu i provjerila što svemu misle i građani. Početkom srpnja izdana je građevinska dozvola za rekonstrukciju hotela Sumratin. Već u kolovozu lokacija je bila ograđena, a u listopadu se može vidjeti kako su radovi i dalje u punoj snazi. Točnije, započeli su radovi rušenja kultnog hotela, a građani su oko cijele situacije s gradnjom novog hotela podijeljenog mišljenja. Pa svakako je potrebno da ne bude onako ruglo kao što je bilo, ali arhitektura i sve hoće li biti prilagođeno okolišu i nekoj dubrovačkoj gradnji, to ne znam jer ne znam kakav je projekt, ali ne vjerujem. Pa bolje da nije kao što je bilo, ali smatram da je previsoko i možda će narušiti ovu idilu koja je ovdje. Kažu da je li preko 22,5 metra, možda će to u visinu biti rogobat. Šta da vam kažem? Nije trebalo rušiti, trebalo ostaviti ipak, a nadograditi nešto što bi bilo mogućnosti i tako. Mislim, ja sam bio protiv ovog, ovo je šteta isto za... Treba je mali hotelić ostaviti kao što je bio i tako. Pa mislim da nam je potrebna i hotel i rekonstrukcija ovog hotela. Pa će tako novi hotel nuditi brojne sadržaje. Na trenutnoj lokaciji izgradit će se novi hotel u visini od 22 metra. Imat će 6 etaža s potkrovljem kao i bazen. Hotel će imati 94 sobe. Do kada će trajati rušenje hotela kao i kada se može očekivati otvorenje novog hotela, upitali smo investitora. No odgovor do zaključenja priloga nije stigao. Udruga Dva Skalina našla se u problemima. Njezini članovi izašli su pred javnost i otkrili kako im za nastavak kontinuiranog pružanja terapije djeci s poteškoćama nedostaje 5.000 eura. I dok gradonačelnik Mato Franković piše kako se gradu nitko nije obratio za pomoć, donacijama je u rekordnom roku skupljeno više od 20.000 eura. Kad su uvidjeli da će im do kraja godine ponestati financijskih sredstava za nastavak kontinuiranog pružanja terapije djeci s poteškoćama, članovi udruge Dva Skalina sazvali su sastanak sa roditeljima djece i zajednički odlučili kako će se s apelom za pomoć obratiti javnosti, ali i gradu Dubrovniku kao i županiji kada je riječ o trajnijem rješenju. Udruga Dva Skalina provodi dva programa. Jedan je program Dnevni boravak za djecu s cerebralnom paralizom i mlade, gdje je istina sve što je navedeno, da i grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija sudjeluju u sufinanciranju našeg dnevnog boravka. Grad Dubrovnik sa oko 42 tisuće eura, županija oko 15 tisuća eura i još recimo mogu napomenuti župa Dubrovačka koja je simboličnih 350 eura. I zaklada Blaga djela s 10 tisuća eura. I tu dolazimo do iznosa od 65 tisuća eura godišnje za dnevni boravak, a potrebe su za dnevni boravak oko 85 tisuća.
Dakle i tu, ističe, nedostaje značajan dio sredstava koji nadoknađuju kroz donacije građana i pravnih osoba, no razlog zbog kojeg Šetka pojašnjava izvor donacija jest objava gradonačelnika Mata Frankovića koji se na svom Facebook profilu osvrnuo na navedeni nedostatak. Prema informaciji koju sam dobio od pročelnika Brčića, koji je prije par dana imao sastanak s udrugom Dva Skalina, u niti jednom trenutku nisu zatražena dodatna sredstva i pomoć grada. Da su iz udruge naveli problem, grad bi pronašao način te bi se osiguralo dodatnih 5000 eura za potrebe rada udruge. Naša vrata su uvijek bila otvorena svim udrugama i uvijek proračunski pomažemo svima. Stoga mi je potpuno nejasno i ostaje otvoreno pitanje zbog čega nam se udruga nije obratila, jer bi, kao što uredno isplaćujemo godišnju pomoć od 45.967,62 eura, osigurali i traženih 5000 eura. Nijedna jedinica lokalne uprave ni samouprave ne financira taj program. Zašto? 2019. kad se otvorila ili početkom 20. kad se otvorila poliklinika u bolnici za zaštitu mentalnog zdravlja djece i mladih, je grad Dubrovnik prestao sufinancirati ranu intervenciju, znači terapije za djecu. Upravo se iz tog razloga nisu mogli javiti na financiranje navedenih terapija. Za takvu svrhu, pojašnjava, ne postoji javni poziv. I stvarno se nismo nadali ni u snu da će ova nastup jučerašnjih roditelja i nas predstavnika udruge izazvati ovoliku pozornost i medija i javnosti, i evo i sad se ježim da smo u nepunih 24 sata od kad je emisija emitirana skupili 21.000 eura. Što reći nego jedno veliko hvala svima, a gradu i županiji ćemo se svakako javiti da trajno riješimo ovaj problem, jer nije lako istupati u medijima i tražiti novce za nešto što bi neko drugi morao osigurati. Postoji procedura, a pitanje je, dodaje, kada bi ti novci bili realizirani s obzirom da je nastavak terapija potreban odmah i svaki dan? Nama nije bila namjera. Ni ističemo uvijek u svim našim javnim nastupima, može svak pregledat, da uvijek ističemo i grad i županiju kao organizacije koje nam jako puno pomažu. Ali je to nije dovoljno. Da smo se mi javili gradu, a nismo izašli u javnost, možda bi s početka nove godine dobili ta sredstva, a nama treba do kraja ove godine. I evo, zahvaljujući brojnim donacijama, mislim da ih je bilo do 11 sati preko 500 uplata, smo skupili ovaj iznos i mi možemo mirno spavati i idućih, pa sigurno 4 do 6 mjeseci, mislim u idućoj godini. Divna je to vijest za svako dijete kojemu je spomenuta terapija potrebna, svakog roditelja koji svakodnevno s nadom odvodi svoje dijete na te iste prijeko potrebne terapije, jer njihov je osmijeh ono što ih iz dana u dan gura dalje. Najgora odluka, pokušaj guranja u političke visine, promjena retorike ili samo napuhani balon. Tako su ukratko pojedini gradski vijećnici opisali nove, restriktivne najave primjene zakona o turizmu prvog čovjeka grada. Više u prilogu. Novi zakon o turizmu i restriktivne najave prvog čovjeka grada i dalje izazivaju reakcije. Nakon vlasnika turističkih agencija, vodiča i pojedinih građana iz struke, gradonačelnik Mato Franković našao se i na meti gradskih vijećnika. Znači, Mato Franković je osoba koji je gradonačelnik Dubrovnika, jest ga ljudi dva puta izabrali, ali koji u dubini suštinski mrzi sve ono što se radi u turizmu. Ovo nije jedina odluka, iako je ovo najgluplja, najgora, ne možete uopće zamisliti da kažete da ćete ljudima koji žive od svoje imovine i svoga rada ukinuti 5000 ležajeva, a ne samo to, nego da ćete u stambenim zonama ukinuti potpuno privatni smještaj. Ovakve najave gradonačelnika vidim kao neki njegov pokušaj da ispadne kao da on na nacionalnoj razini vezano bez nekih nacionalnih politika ima što za reći, a u stvari nema, nego se vjerovatno gura ne bi li negdje na listi HDZ-a porastao sa mjestom na predstojećim izborima. Mi znamo, to sam vidjela sam da je on malo promijenio tu retoriku. Od onog prvog kad je rekao onako bombastičan naslov gdje sam pročitala da on želi ukinuti 30% privatnog smještaja, znači retrogradno, sad sam već jučer vidjela da već govori o rekategorizaciji apartmana, znači koji već imaju svoju znači, licencu. To znači da je sad već malo ublažio, vjerojatno zato što je vidio reakcije sugrađana.
Vlahušić dodaje kako je cijeli Dubrovnik od Zlatnog potoka preko povijesne jezgre do Gruža stambena zona u kojoj planira ukinuti iznajmljivanje koje po apartmanu hrani tri obitelji. Jer netko to treba očistiti, netko to treba popraviti, netko treba prevesti te goste, netko treba nahraniti te goste. Privatni smještaj za razliku od hotela nema ni doručke, ni večere, nema ni bazene, ni terace, ni zabavni, ni kulturni sadržaj. Sve se to odvija u gradu, cijelome Dubrovniku u kome rade brojne obitelji. Da gradonačelnik ima namjeru zaista provoditi bilo kakve mjere održivosti u turizmu, od 2015. traje obveza izrade studije nosivog kapaciteta. Gradonačelnik je do danas nije napravio. On niti ne provodi plan upravljanja, nego samo priča da je Dubrovnik nekakav svjetski centar održivosti. Ali mene zanima da li iko radio nekakvu analizu. Tko u biti kupuje te stanove i tko u biti daje te stanove u najam? Znači, da li su to stranci ili su tu domaći ljudi? Iako se gradonačelnik u cijeloj priči vrlo odlučno poziva na pomoć mladima, vijećnici pak smatraju kako su njegove riječi kontradiktorne. Sve je kontradiktorno. Kontradiktorna je i ona odluka o dodjeli stanova mladim obiteljima gdje one imaju pravo prvootkupa. Kontradiktorna je i najava da će poklanjati zemlju mladim obiteljima na Podbrežju i ta zemlja i te kuće će ponovo završavati na tržištu nekretnina. Osim toga i sam grad Dubrovnik iznajmljuje svoje prostore, znači za apartmane i pritom ide biti konkurencija i privatnim iznajmljivačima. Ono što je bilo HDZ jedanput u predizbornim obećanjima govorio da ide 100, ja mislim, stanova mjesečno da će se graditi za mlade. Ja to nigdje ne vidim. Znači, mislim da se trebalo isto usmjeriti ka tome. Znači, da ulažeš u stanove za mlade obitelji. Pa Vlahušić gradskim pročelnicima i HDZ-ovim vijećnicima koji će, kako kaže uz nalog, poslušno ovu ideju pretočiti u djelo dizanjem ruke, šalje poruku. Zato ih pozivam, evo, ajmo, gradski vijećnici, pročelnici, vi sami lijepo slušate Mata sve što god kaže, otkažite svoje apartmane, otkažite svoje sobe, pozovite ljude, svoje prijatelje, neka HDZ pozove sve glasače HDZ, njih je otprilike 30%. Točno onoliko koliko treba apartmana ukinu gradu. Evo, bilo bi prekrasna, jedan lijepi poticaj. Zovemo sve ljude koji glasuju za HDZ, jer je predsjednik gradske organizacije HDZ-a predložio da za trećinu smanjimo ovdje, a što ćemo smanjivati neko drugi, to je koji ne glasuju za HDZ, neka glasači HDZ-a i njihovi članovi otkažu apartmane. Kako će u konačnici ova odluka doista izgledati, je li doista riječ o zabranama ili će sve poprimiti blaži oblik, doznaće se tek kada sporni zakon uistinu i ugleda svjetlo dana. Zabrana novih apartmana bila je tema i ovotjedne emisije Točka gledišta. Svoja viđenja gradonačelnikove najave iznijeli su vlasnik agencije za iznajmljivanje Nino Dubretić i turistički vodič Ivan Vuković. Suglasni su da je potrebno uvesti reda u apartmane, no protive se naglom zaustavljanju otvaranja novih. Najava gradonačelnika Mata Frankovića o zaustavljanju otvaranja novih apartmana u gradu podigla je dosta prašine. Vlasnik agencije za iznajmljivanje Nino Dubretić smatra da zabrana nije pravi potez. Cijela ta priča oko zaustavljanja u načelu ima smisla. Međutim, zaustavljanje kao takvo, prvo nema logike da nešto što raste, sad jedino zaustaviš, možeš potencijalno usporiti. Dubretić predlaže da se uvedu ograničenja za one vlasnike apartmana koji nemaju prebivalište u Dubrovniku, a da se domaćima omogući dobivanje nove kategorizacije. Ako to nije dovoljno, iznio je i dodatne prijedloge. Potegneš granicu rentijerstva i rečeš po obiteljskom stablu, a već se i danas daje kategorizacija po obiteljskom stablu, znači može biti recimo 5 apartmana maksimalno, što znači da i istina je da onaj sa 5 apartmana će prije doći do 7. i 8. nego onaj s 0 na 1. Protiv zabrane i turistički vodič Ivan Vuković smatra da postoje drugi alati poput poreza koji su mogli postići efekt smanjenja apartmana, no na drugačiji način. Izgleda mi nekad kao da se pogodujem hotelskim kućama. Onako, mogu hoteli, ali ne mogu apartmani. A mi smo takav neki narod, ovi koji imaju apartmane, sad su oni u problemu. Taksisti su bili u problemu prije 3-5 godina, niko nije uhvatio njihovu stranu, rekao šta vi štrajkate, blokirate nam odlazak na aerodrom, umjesto da svi jedni drugima malo držimo leđer, ipak svi mi ovdje živimo od turizma, da se ne zavaravamo. Ukoliko ste propustili emisiju, cijelosti je možete pogledati na našem službenom YouTube kanalu. U nastavku Dnevnika na znakovnom jeziku o hvale vrijednom projektu policije i haka, ali i brojnim drugim temama. Ostanite s nama.
bili smo u Župi Dubrovačkoj gdje su HAK i policija organizirali akciju Vidi i klikni kako bi najmlađi informirali o svim opasnostima u prometu. Mališani s nama podijelili što su naučili. Ne smijemo sjedati sa tamo gdje vozači sjede. Nikša Sentić nakon javnog natječaja imenovan novim glasnogovornikom kazališta Marina Držića. Sentić je dio radnog vijeka proveo i na Dubrovačkoj televiziji. Početak listopada donio nam je netipično visoke temperature. Hoće li se bablje ljeto nastaviti? Postaja prometne policije Dubrovnik započela je provedbu projekta Vidi i klikni, namijenjenog prometnoj prevenciji naših najmlađih. Radi se o iznimno zanimljivom i prepoznatljivom projektu Hrvatskog autokluba koji je proglašen najboljim projektom u Europi za prometnu edukaciju djece uzrasta od 6 do 7 godina, a provodi ga oko 20 europskih zemalja među kojima i Hrvatska. Projekt se provodi u osnovnoj školi Župa Dubrovačka, a u prilogu donosimo kako je sve izgledalo i što su mališani naučili. Učenje kroz činjenice. Najbolje je to način da se malim prvašima najbolje objasni kako se pravilno ponašati u prometu. Mali prvašići i prvašice otkrili su što su sve naučili kroz ovaj projekt, te su podijelili svoje dojmove. Super. Bilo mi je dobro. Što vas je sve naučila gospođa iz HAK-a? Što vas je sve pitala? Da ne smijemo sjedati sa tamo gdje vozači sjede. Kako si ti prešla put jutros ovdje? Gledala sam lijevo desno i nije me odao ugazi auto. Kako vam je ovdje bilo? Pa super. Što najviše? Najviše ono kada je bilo se dogodilo kada je bio onaj kako se nazove. Je li Haki? Da, kada je Haki bio izašao. Kako se ne smijemo ponašati u prometu? Znači ne smijemo čekati su parkirana auta i onda mi ne gledamo uput i onda bacimo ono auto tu proću i onda oni tu potreću i onda auto tu ide i onda stane. Znači mi moramo pogledat kad prelazimo put, je li tamo? Da. Da bismo bili sigurni? Da. A je li se ti vežeš kad se voziš u auto? Da. Je li svaki put? Da. Je li vam bilo zanimljivo ovo danas? Da. Što najviše? Kada je ovaj Dundo vozi auto. Kad idemo, na primjer, pješački prijelaz, trebamo prvo vidjeti lijevo desno i ako je upaljeno zeleno. Što si ti novo naučio ovdje danas? Da progledati lijevo desno i da ako nas vozač pusti da krenemo, kad dođemo na pola puta da mu ovako pokaži. Što ste vi danas ovdje naučili nešto novo? Da se mora pogledati lijevo desno i lijevo. A zašto? Da ne bi auto udarilo. Bravo, jesi li ti nešto novo naučio? Trebamo gledati lijevo desno ili će nas ili ćemo završiti u bolnici. A nije lijepo biti u bolnici, je li tako? 3 dana ostao u bolnici. Zašto? A eto, vadio kuglice. Radionica Vidi i klikni u Hrvatskoj se provodi već 12 godina kroz koju djeca uz pravilno ponašanje u prometu uče i pravilno ponašanje u vozilu. Kako da ispravno prelaze preko pješačkog prijelaza sa semaforom i bez semafora, kako da sigurno prelaze između dva parkirana vozila i na kraju kako da se
kako da se prevoze u autu, da ih njihovi roditelji vežu u dječjoj autosjedalici. I jednostavno, jednom sustavnom prevencijom možemo dovesti do brojki, a ova policijska uprava ima takve brojke da se moramo pohvaliti da i prijašnjih godina i ove godine nemamo stradale djece u prometu, a prvenstveno djece stradale u blizini školskih i predškolskih ustanova. Mi kao učitelji u našoj školi uvijek volimo naglašavati kako je prevencija jako važna, a ako tu prevenciju izvode profesionalci i to našim najmlađima, onda to zaista je jedna velika vrijednost za našu školu. Projekt Vidi i klikni traje do 6. listopada, a zanimljive radionice pohađat će više od 300 djece. Mali su to prvaši osnovne škole Župa Dubrovačka, uključujući i područnu školu Postranje, kao i maleni predškolci vrtića Župa Dubrovačka. Kazalište Marina Držića ima novog glasnogovornika. Riječ je Nikši Sentiću, koji je izabran putem javnog natječaja na poziciju voditelja odnosa s javnošću i prodaje. Sentić je magistar odnosa s javnošću, a do prelaska u kazalište bio je zaposlenik Dubrovačko-neretvanske županije. Dio svog radnog vijeka Sentić je proveo i na Dubrovačkoj televiziji na poziciji novinara. Vijesti iz sporta i danas je za vas pripremio kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobra na večer. Nakon uspjeha protiv Crnice, malonogometaši Skvera ostvarili su i drugu pobjedu u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi, prvu u gostima. U Puli su bili bolji od Futsal Pule 4-2, a veliki doprinos za drugu tricu ove sezone dao je Brazilac Guilherme dos Santos, koji je uz postignuti pogodak imao i dvije asistencije. Igramo dobro protiv Puli, super svima, dobar. Vrhunski, jako, svi. Ja je sretna za zabi jedna komada i dvije asistente. Teška utakmica, jako boli. Igramo dobro za Pule. Pule je dobar ekipa, igra zadnjih godina Liga prvaka. Sada imamo vrijeme za 15 dana za pripremi za utakmica protiv Dinamo. Svi u dva rana. Doma igramo. A Dubrovačka regata Klasa Optimist održat će se i ove godine u organizaciji jedriličarskog kluba Ursan. Očekuje se 100 malih jedriličara koji će već tijekom četvrtka doći u Ursanovu bazu. Je li organizacijski sve spremno i zbog čega je važna ova regata, doznali smo od člana organizacijskog odbora regate. I ove će se godine jedriti u Elafitskom akvatoriju, a očekuje se nešto manje od 100 mališana koji će na vrlo važnoj regati pokazati svoje stečeno znanje. Stvarno dobar odaziv, vremenska prognoza nam nije baš najbolja, ali nadamo se da će se nešto na kraju promijeniti u zadnji čas i da ćemo uspjeti odraditi dobru regatu. Organizacijski su u klubu spremni, dodao je Cvinar, koji je istaknuo kako se u posljednjih tjedan dana intenzivno radi na pripremi svega što je potrebno da se ova regata održi na najbolji mogući način. Ovim putem bih se isto htio zahvaliti u ime kluba i svih nas koji smo u organizaciji i svim tim volonterima koji su se potrudili da stvarno ispadnemo jako dobar domaćin i da nam idućih godina dolazi još više djece. Prvi start je u petak od 12 sati. Jedriće se u Koločepskom kanalu između Kalamote, Grebena i Dakse. I ovisno vremenskim uvjetima pokušat ćemo odraditi maksimalan broj regata što bude moguće. A eto, nadam se stvarno da će nas vrijeme poslužiti, da će biti lijepo, ali vjetrovito, makar dovoljno vjetrovito za odraditi program. Broj natjecatelja je dokaz kako je ova regata iznimno važna, a evo zbog čega veliki broj klubova dolazi baš u Dubrovnik. Iz razloga što je jedna od kvalifikacijskih regata za južni Jadran, nakon kojih kreću izborne regate za reprezentaciju, tako da svi veći klubovi iz Hrvatske dolaze sa što većim brojem djece ovdje kako bi se kvalificirali za te izborne regate za reprezentaciju.
Upute za regatu bit će objavljene tijekom četvrtka na mrežnoj stranici Dubrovačkog kluba, koji će u nedjelju nagraditi 3 prvoplasirane djevojčice do 12 godina i 3 prvoplasirane dječaka u istom uzrastu. Aktualne prvakinje Hrvatske košarkašice Raguze pobjedom su otvorile novu sezonu Premier lige u Gospinom polju. Bile su uspješnije od ekipe Zadra Plus, čak 36 koševa razlike, bilo je 86-50. Najčinkovitije u sastavu Raguze bile su Karmen Čičić s 27 i Ivana Ujević koja je postigla 25 koševa. Zadovoljna sam naravno sa početkom prvenstva, prva utakmica protiv Zadara Plus. Uvjerljiva je pobjeda naravno bila, iako start utakmice je bio loš, nije bio učinkovit. Zadar Plus je krenuo sa vojstvom, međutim kasnije iza timeouta mi smo se konsolidirali. Uglavnom vidi se da ekipa nije uigrana, da nismo imali pripremne utakmice, zato takav start je i opravdajući. Međutim, kasnije smo ušli u dobar niz, malo je bilo puštanje u trećoj četvrtini gdje smo dosta faljivali, nismo dovoljno agresivno igrali obranu, gdje je Zadar Plus uhvatio gotovo je priključak na nekih 10 razlike. Kasnije smo ponovo odigrali vrlo kvalitetno i učinkovito. A na kraju sporta dodat ćemo kako su odbojkašice Dubrovnika ostvarile pobjedu na otvaranju prve lige. Ekipa trenera Leonarda Barića u prvom kolu je bila uspješnija od Pule 3-0. Bilo je 25-19, 25-18 i 25-22. U sljedećem kolu Dubrovnik će u goste ekipi Zadra. S ovom vijesti, poštovani gledatelji, zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! A kako nas vrijeme očekuje u nastavku ovog tjedna, donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Pretežno sunčano, mjestimice uz umjereno na oblaku, ujutro unutrašnjosti i maglu. Na krajnjem jugu popodne mogući lokalno jači razvoj oblaka te poneki pljusak. Vjetar na kopnu uglavnom slaba, na Jadranu mjestimice umjerena bura, popodne sjeverozapadnjak uz obalu jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 11, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevna od 20 do 25 u Dalmaciji, ponegdje i do 27 celzijevih stupnjeva. Vjetar podjednak i na krajnjem jugu Hrvatske uz većinom malo valovito more, pritom pretežno sunčano s najvišom temperaturom zraka od 26 do 28 celzijevih stupnjeva. Prolazno više oblaka bit će kasno poslije podne te na večer. Prije podne na području grada uglavnom uz naoblak i sjeveroistočni vjetar, temperatura zraka od najnižih 21 do 25 celzijevih stupnjeva. Dan uglavnom vedro uz još pokoj oblak, zapuhaće jugoistočni vjetar, no temperatura zraka oko 25 celzijevih stupnjeva. Noć vedra uz sjeveraca, temperatura će se spustiti do 19 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu većinom sunčano, u petak povremeno s umjerenom naoblakom, moguće i povećanom, puhaće slaba i umjerena bura, posebno u noći ujutro, a danju će biti sjeverozapadnog uz obalu mjestimice jugozapadnog vjetra. Temperatura zraka podjednaka kao i prethodnog dana. Biometeorološke prilike će na području cijele zemlje biti povoljne u stabilno i sunčano vrijeme, te gobe uzrokovane vremenom ne očekuju se ni kod meteoropata ni kod kroničnih bolesnika. Veći dio dana osjet ugode unutrašnjosti zemlje bit će u kategoriji ugodno, a na područjima uz Jadran u kategoriji toplo, pa će mnogima goditi i mogućnost boravka na otvorenom. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i lijepi pozdrav do sutra.